Dragi četvrtaši, dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Želim vam radostan početak ove školske godine. Vjerujem da ste spremni na sve izazove koji nas zajedno čekaju. Za današnji sat trebat će ti radni udžbenik Trag u priči 4, prvi dio, pisanka i pribor za pisanje. Ako si sve to pripremio, možemo započeti s radom. Promotri sljedeći niz riječi. Smeđi, žuti, suhi, šuštavi. O čemu je riječ? Tako je, o listovima. Zašto su listovi šuštavi? Pa zato jer su to suhi jesenski listovi koji šušte na tlu pod našim nogama. Promotri sljedeći niz. Teške, svijene, neobrane, pune. Tako je, to su grane. Zašto su grane teške i svijene? Zato jer su pune jesenskih neobranih plodova. U sljedećem nizu dozreli, rujni, sočni i jesenski su, tako je, plodovi. Zašto kažemo da su plodovi rujni? Pa zato jer su rumeni, jer su dozreli. Koji mjesec ima sličan naziv kao ovaj pridjev rujni? Tako je, to je mjesec rujan. Koji je on po redu? To je deveti mjesec. U sljedećem nizu riječi radosni, marljivi, veseljaci odnose se na, tako je, đake. Odgovor je đaci. Kako možemo povezati đake i mjesec rujan? Pa tako je, povezani su jer u rujnu počinje nova školska godina i svi đaci su radosni, a nadam se da su i marljivi, kao i ti. Naslov današnje lekcije glasi Radostan početak. Razmisli i odgovori. Čemu se najviše raduješ na početku ove školske godine? Jesu li to možda tvoji prijatelji? Ili učitelji? Ili znanje koje ćeš steći marljivim radom? Jednom je netko rekao da je znanje moć. Znanje je najmoćnije oružje kojim možeš promijeniti svijet. Zato ti želim radostan početak stjecanja znanja. Pjesmu Radostan početak napisao je hrvatski književnik Gustav Krklec. Možda si čitao njegovu zbirku pjesama Telegrafske basne. Gustav Krklec pisao je pjesme za djecu koje je objavljivao u časopisu Radost kojemu je bio jedan od osnivača. Sada se ugodno smjesti i poslušaj pjesmu Radostan početak. Radostan početak. Stigao je smeđi bujan, mjesec rujan. Sve je ispod plavog svoda, puno ploda. Svijaju se teške grane, neobrane. Vinograde sunce mori, grožđe zori. Spremaju se na put ptice, lastavice. Raduje se škola bijela, usred sela. Sa svih strana stižu đaci, veseljaci, a u školi čeka mladost, rad i radost. Što je u pjesmi Radostan početak? Sada zaustavi video, otvori svoj radni udžbenik Trag u priči 4 i na 8. stranici pročitaj pjesmu naglas. Kada to učiniš,
ponovno pokreni video. Možda su ti u pjesmi manje poznate neke riječi. U prvom stihu spominje se riječ bujan. Bujan znači bogat, pun života. Riječ svod u ovoj pjesmi znači nebo. Mori znači muči, brine. A zori znači sazrijeva. A sada pažljivo poslušaj pitanja i odgovori na njih. Koji je mjesec smeđ i bujan? Tako je, odgovor je mjesec rujan. Što sve može biti smeđe i bujno u rujnu? To može biti lišće, a mogu biti i neki jesenski plodovi. Koje plodove možeš vidjeti u jesen ispod plavog svoda? U pjesmi piše da možeš vidjeti puno ploda. Koji su to plodovi? To može biti jabuka, kruška, šljiva, šipak, grožđe, bundeva i ostali jesenski plodovi. Koja je riječ suprotnog značenja od riječi neobrane? U pjesmi piše svijaju se teške grane neobrane. Tako je, suprotna riječ je obrane. A što još može biti neobrano? Jesi li čuo za izreku naći se u neobranome grožđu? Što bi to značilo? Tako je. Ako se nađeš u neobranome grožđu, znači da si u nekoj situaciji koja je problematična. Što mori, odnosno muči, brine vinograde? Vinograde mori sunce. Što rade lastavice? Lastavice se spremaju na put. Kamo putuju? Tako je, putuju u toplije krajeve ili na jug. Pročitaj stihove iz kojih možeš zaključiti da dolazi jesen. Ima ih više. A sad odgovori gdje se nalazi škola. Tako je, škola se nalazi usred sela. A zašto se raduje škola? Pa jer u nju stižu đaci, veseljaci. Pročitaj zadnju strofu pjesme. Objasni značenje te strofe. U toj strofi saznajemo da je u školi mladost, jer su u školi djeca, da se djeca raduju, jer će u školi raditi i učiti. Što bi bila tema ove pjesme? To je ono o čemu se u pjesmi govori. Tema pjesme je radostan početak škole. Promotri koliko je u pjesmi strofa ili kitica. U pjesmi ima 8 strofa, a koliko je stihova ili redaka u svakoj strofi? U svakoj kitici ili strofi su po 2 stiha. Kiticu koja ima 2 stiha nazivamo dvostih. Prepoznaješ li u pjesmi rimu? Prisjeti se da je rima glasovno podudaranje riječi na kraju stihova. U ovoj pjesmi rimuju se sljedeći parovi riječi. Bujan, rujan, svoda, ploda, grane,
neobrane, mori, zori, ptice, lastavice, bijela, sela, đaci, veseljaci, mladost, radost. Sada možeš pjesmu pročitati još jednom naglas. Ako želiš, pjesmu pročitaj u paru, tako da prvi stih čitaš ti, a drugi stih tvoj par. Potom zamijenite uloge. Pjesmu možeš pročitati tako da je zajedno čitate u skupini. Na način da prvi stih zajedno čitaju sve djevojčice, a drugi stih svi dječaci. Potom zamijenite uloge. Sada zaustavi video i pročitaj pjesmu na različite načine. Uzmi pisanku i u nju napiši naslov pjesme, ime književnika, temu, napiši da pjesma ima 8 kitica ili strofa po 2 stiha, te ispiši riječi koje se rimuju. Pritom zaustavi video. Kad završiš, opet pokreni video. Pozorno poslušaj upute za zadatke koje ćeš samostalno riješiti i zapisati u svoju pisanku. U prvom zadatku piše: pročitaj riječi koje se u pjesmi rimuju. Prisjeti se da ima 8 parova takvih riječi. Potom smisli nove rečenice u kojima će biti te riječi. Dakle, trebaš napisati 8 zanimljivih i maštovitih rečenica. U drugom zadatku dobro razmisli i napiši tko ili što sve može biti radosno početkom jeseni i zašto. I u trećem zadatku pokušaj objasniti mudru izreku koja glasi: dobar početak je pola posla. Sjeti se i navedi neke primjere dobrih početaka. Primjerice, to može biti dobar početak treniranja nekog sporta ili dobar početak učenja nekog stranog jezika, a može biti i dobar početak rješavanja nekih zadataka. Sada zaustavi video, riješi zadatke, a kad završiš, ponovno pokreni video. Sigurna sam da si uspješno riješio zadatke za samostalan rad. A sada otvori udžbenik na 9. stranicu i zabilježi svoju zadaću. U prvom zadatku trebaš zaokružiti riječi koje se odnose na pjesmu, a u svim ostalim zadacima iznesi svoja razmišljanja i riješi stvaralačke zadatke povezane sa pjesmom. Ako želiš, pjesmu možeš naučiti na pamet. Stigli smo do samog kraja današnjega druženja. Do sljedećeg susreta. Srdačno te pozdravljam.